nije ni potrebno da sve aplikacije potrošačke objedinjavaju, znači osim nekakvog odgovora ako bi vam mogao dati da je sad potrebno uzeti nekakav super masivni alat kontrolerski koji će staviti u sebe i planiranje, izvještavanje i sve ostalo, naravno takvih alata i postoji, znači takve stvari su moguće. Procesno trebamo se mi zapitati u ovog da li je potrebno sve objediniti ili ne. Neke stvari su više možda malo na strateškoj višoj razini, neke stvari su više na operativnoj, to nisu ni isti ljudi. Tako da ja bih rekao pitanja ok sa tehničke perspektive, sa procesne perspektive neke stvari stvarno nije ni potrebno objediniti. U malom sustavu kad imate svoju jednu kompaniju vi ste na frontu, znači bavite se nekakvim pitanjima koja su život ili smrt kompanije. Da li će radnici imati za plaću prvog mjeseca ili neće, ili 10. ovisi. Da li ćemo imati novaca za isfinancirati sve projekte ili nećemo. Da li je strategija ok i izvediva i tako dalje. Znači vrlo ste down to the earth i vrlo ste prizemni i vrlo ste operativni. U većim sustavima pitanja su ista, dodaju se neka nova, vezana za strategiju i tako dalje. Najbitnije pitanje, svi pitanja u većem sustavu je standardizacija. Znači na koji način se razgovaramo istim jezikom. Nešto što se podrazumijeva u maloj kompaniji, da vi razgovarate s istim jezikom jer kolega sjedi stol do, u uredu do. U velikoj kompaniji to nije slučaj. Znači o banalnim stvarima vi pričate različitim jezicima. I doslovno jer ste u različitim državama, ali ako ste čak i stol do stola, različita kompanija ima i takvih situacija, jer nas ima, na primjer, kod nas 33 kompanije. Vi već tu imate situacije da ljudi jednostavno pričaju iste stvari na različite jezike, koristeći različite termine i tu se trebate dobro zasukati rukave, samo svesti sve na zajednički jezik. A onda kasnije dolaze ostale stvari. I tako dalje, treba strpljenja ima dosta, jer veliki sustav je sustav koji je spori. U manjem sustavu što se dogovorimo, to je sutra gotovo i implementirano. U velikom sustavu je potrebno puno više vremena. Vrlo bitno i drago mi je da ste to primijetili iz prezentacije. IT je sve bitniji kako u timu, tako na primjer kod zapošljavanja. Ja sad gledam uzeti ljude koji imaju IT background u kontrolingu, znači tražim stremim prema tim miješanim timovima, jer smatram da mi više vrijedi neko sa znanjem IT-a nego opet uzimati ljude koji su visoki stručnjaci u području revizije ili financija kontrolinga, jer više mi vrijedi jedan koji će me automatizirati i koji će mi svest puno reporta na jedan report nego njih 5 koji će ručno raditi. A profesionalci su i vrhunski su. Tih 5 je onda neiskorišteno i ti ljudi onda ne rade posao koji bi htjeli raditi. Tako da sve više uzimamo IT, sve više surađujemo sa IT-em, s odjelom IT-a. Odjel IT-a bi trebao biti takav i kod mene je u mom slučaju, ali znam da nije za svaku kompaniju ista situacija, treba biti takav da osjeća biznis, da osjeća proizvode, da osjeća promjene u biznisu, šta se događa u promjene u financijama i da jedni mogu pratiti druge. Znači ne bi trebao biti suportivni odjel. Mi zajedno trebamo sjediti za istim stolom i olakšavati život svima u kompaniji. Tako da IT je vrlo bitan.